Dobar vam dan. U dnevniku između ostalog donosimo. Tijekom 2018. Državna uprava za zaštitu i spašavanje zaprimila oko 1,5 milijuna poziva građana na jedinstveni broj 112. Grad Belišće završava još jedan projekt povećanja energetske učinkovitosti, a ovisno o području uštedi do 90%. U Baranji smanjen broj prometnih nesreća, no povećan broj poginulih. Zbog svega se pokreće Savjet za sigurnost u cestovnom prometu. Tijekom 2018. uredi bivše državne uprave za zaštitu i spašavanje, koja je prije 6 mjeseci postala dio sustava MUP-a, zaprimili su na prostoru cijele Republike Hrvatske oko 1,5 milijuna poziva građana na jedinstveni broj 112. U istom je periodu područni ured Osijekove službe zabilježio više od 120.000 ili 331 poziv u prosjeku dnevno. Povodom Međunarodnog dana broja 112 područni ured Osijek obišao je dožupan Goran Ivanović u svojstvu načelnika stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije. Pozivom na broj 112 prijavljuju se hitne situacije, nesreće ili prijetnje za ljudske živote, imovinu, okoliš i kulturna dobra. Broj 112 je jedinstven u cijeloj Europskoj uniji, a u proteklih 15 godina ovaj telefonski broj postao i u Hrvatskoj jedinstveno utočište poziva za sve akutne ili potencijalne problematične situacije. Možemo reći da je 2018. relativno mirno protekla na našem području, nije bilo velikih nesreća i katastrofa. Tijekom cijele godine ured u Osijeku, to je centar 112, zaprimio oko 120.000 poziva građana Republike Hrvatske, što je u prosjeku 331 poziv dnevno, znači u cijela 24 sata. Od toga samih događaja na kojima su određene žurne službe intervenirale, kao što su vatrogasci, policija, Gorska služba spašavanja, hitna medicinska pomoć, bilo je nešto više od 26.000. 20 službenika područnog centra Osijek redovito pomaže i kolegama na priobalju, prvenstveno u prevođenju s engleskog, slovačkog ili mađarskog jezika izjava unesrećenih osoba. Od prošle godine Državni ured za zaštitu i spašavanje uklopljen je u sustav Ministarstva unutarnjih poslova Hrvatske. Od kolovoza 2018. državna uprava ušla je u sastav Ministarstva unutarnjih poslova. Trenutno se znači radi unutarnja organizacija, reorganizacija, sve poslove smo prenijeli i normalno radimo, znači kod nas u samom radu nije bilo ni sekunde prekida. Povodom Međunarodnog dana broja 112 Osječki ured obišao dožupan Goran Ivanović u svojstvu načelnika stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije. Mi smo nešto malo kasnije krenuli u taj sustav, naravno zbog ratnih i drugih događaja od 2005. I dobro je da na jedan dan u godini u biti posjetimo koliko je ta služba vrlo, vrlo bitna, što znači 112 kao broj na koji se može javiti svaki građanin, dojaviti bilo kakvu devijaciju, bilo reći da je o požaru, poplavi, bilo čemu, i da će poziv biti primljen, da će poziv biti raspoređen ostalim žurnim službama. Civilna zaštita i srodne službe Osječko-baranjske županije u fazi su pronalaženja novog, jedinstvenog i funkcionalnog prostora za sjedište Osječkog područnog ureda žurnih službi. Žurne službe poput hitne medicinske pomoći, vatrogasaca, policije, Hrvatske gorske službe spašavanja, Crvenog križa su nešto što čini ovo što mi predstavljamo, a to je stožer civilne zaštite. Želimo u Osječko-baranjskoj županiji napraviti centar za obuku, odnosno centar u kojem bi se naše snage obučavale, u kojima bi vježbale sve ono do čega eventualno može doći, i htjeli bi napraviti jedan zapovjedni centar iz kojeg bi se rukovodilo u biti nekim od događaja koji će se eventualno dogoditi. Na području Osječko-baranjske županije u 2018. zabilježeno je oko 26.500 intervencija po pozivu na broj 112, od kojih je najviše, i to njih više od 15.000, bilo medicinskog, a 9.300 sigurnosnog karaktera. U isto vrijeme na području županije bilo je 859 poziva upućenih nadležnim vatrogasnim službama. Grad Belišće nakon uspješnih 20 mjeseci završava projekt ERSOL-E u suradnji s Novim Sadom i općinom Gorjani. Ta tri partnera su u sklopu projekta provela niz aktivnosti, zahvaljujući kojima će se uz pomoć obnovljivih izvora energije u narednim godinama ostvarivati značajne uštede u potrošnji. Zahvaljujući ovom projektu očekuje se ostvarivanje uštede na potrošnji energije na godišnjoj razini od oko 30.000 eura. Renewable Solar Energy ili ERSOL-E projekt je koji grad Belišće kao nositelj u suradnji s Novim Sadom i općinom Gorjani polako privodi kraju.
Kroz 20 mjeseci ovaj projekt uvelike poslužio za značajne uštede u potrošnji energije, jer su kroz niz aktivnosti izrađene mjere kako bi se koristili obnovljivi izvori energije, što je bila i primarna os grada Belišća. Tako je, u gradu Belišću su postavljene solarne elektrane na 5 objekata u javnom vlasništvu, u javnoj namjeni. U gradu Novom Sadu su postavljeni 100 stupova javne rasvjete također koristeći solarnu energiju, a u općini Gorjani, koju smo ovaj puta uključili kao jednu jedinicu lokalne samouprave koja do sada nije imala iskustva u prekograničnim projektima i EU projektima općenito, kao jedan transfer iskustva i znanja, uključili smo i njih, tako da i u Gorjanima na njihov kulturni centar postavljena solarna elektrana. U Belišću je postavljena i urbana oprema kao što je punionica za električne automobile, infototem, a posađena su i solarna stabla, jedno u Belišću, a dva u općini Gorjani. Ova se općina tako prvi put uključila u europski projekt. Izradili smo nekakve dokumente, izradili smo SEAP dokument, akcijski plan energetske učinkovitosti za nekako duže razdoblje, izradili smo energetski certifikat javne rasvjete. Tako da sa naše strane negdje oko 100.000 eura je otprilike vrijednost projekta. Evo, to je za nas, kažem, izuzetno značajno i uopće što smo se uključili, a svakako evo, ostvarit ćemo određene i uštede od energije, a kažem i samo vizualnu sliku sela će biti promijenjena. Dječji vrtić, policija, gradski bazeni, nogometni klub i gradska uprava, 5 su zgrada u Belišću koja sada imaju solarnu elektranu i time vrše uštedu energije od oko 30.000 eura godišnje, na što je ovaj grad iznimno ponosan. Mi zapravo ostvarujemo uštedu, koristimo obnovljive izvore. Znači, to je stvarno jedna win-win situacija gdje na tragu našeg SEAP-a, znači akcijskog plana za održivi energetski razvoj, primjenjujemo različite mjere kako bismo ovom našem gradu, ovom našem okruženju zapravo smanjivali emisije CO2 i kako bismo koristili obnovljive izvore energije, smanjivali korištenje fosilnih goriva. Samo značenje i u onom smislu koristi koje će imati grad Belišće kako kroz zaštitu okoliša, tako i kroz dobivanje i učinkovitije i jeftinije energije je jedna dobra poruka, rekao bih, svima nama i poticaj za budućnost. Osim ovog projekta vrijednog nešto više od 1 milijun eura, pripremaju se i novi projekti koji idu u smjeru daljnjeg razvoja sektora obnovljivih izvora energije u Belišću. Imamo već određenih planova vezano za program Denjub, znači također transnacionalna suradnja, gdje bismo i dalje radili na ovom području koje se tiče zaštite okoliša i obnovljivih izvora energije, gdje ćemo uključiti i neke druge partnere iz drugih zemalja, tako da u svakom slučaju ovaj projekt je poslužio kao jedna uspostava doista odlične suradnje. Ovaj grad polako postaje ekološki osviješten, a sve u svrhe poboljšanja života u Belišću i okolici, kako bi uštedama kao što je ova otvarali mjesta za nove projekte i bolji život. Hrvatska poljoprivredna komora u Osijeku je organizirala dvodnevnu radionicu u sklopu projekta financiranog od strane Europske unije pod nazivom Cap for You, kojemu je cilj informiranje poljoprivrednih proizvođača, pogotovo mladih od 18 do 40 godina, o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije u periodu 2021-2027. Sportskim rječnikom rečeno, utakmica za dobivanje novca iz Europske unije za poticanje hrvatskog agrara do 2020. praktički je završena i tko je što dobio, dobio je. Međutim, sada se vode rasprave u svim članicama EU oko novih pravila igre za novu utakmicu na polju poljoprivrede, a to je raspodjela novčanog kolača 2021. do 2027. S ciljem informiranja i educiranja o ovom pitanju, Hrvatska poljoprivredna komora organizirala je dvodnevnu radionicu u Osijeku u sklopu projekta Cap for You ili ZPP za tebe. Komora organizira radionicu u sklopu projekta koje je dobila vezano za zajedničku poljoprivrednu politiku i informiranje o istoj. Ova radionica je prikaz civilnih grupa u komisiji kako komunicira Europska komisija sa poljoprivrednim proizvođačima i mi smo htjeli zapravo to prikazati na primjeru prakse i u Hrvatskoj sa poljoprivrednim udrugama. Da civilni sektor, znači sami proizvođači, sami poljoprivrednici shvate da mogu imati utjecaja kroz
medije, kroz svoj civilni dijalog, kroz ministarstva, kroz komoru, da mogu doći i raspraviti o novom programskom razdoblju koje je još uvijek u tijeku i da imamo dovoljno vremena da kroz ovakav način dijaloga civilnog sektora možemo utjecati na neke bitne faktore u konačnici koji će se u sljedećem sedmogodišnjem razdoblju održavati na rad poljoprivrednog proizvođača, na rad prehrambenog sektora i na društva u cjelini. Prvenstvena ciljana skupina u ovom projektu mladi su i to mali ili srednji poljoprivrednici od 18 do 40 godina kojih je u Hrvatskoj zasad udruženo više od 230. Na ovome skupu je iznimno bitno da upoznamo mlade sa samom zajedničkom poljoprivrednom politikom, da se vidi da potaknemo mlade da i zapravo ne samo mlade, sve da surađuju i sa Poljoprivrednom komorom i sa ministarstvom kako bi utjecali na buduće programsko razdoblje, odnosno na nove natječaje, znači davali svoje prijedloge, sve to utječe zapravo na same poljoprivrednike. Godišnji iznos Europske komisije za mjere promocije poljoprivrednih proizvoda na lokalnim i stranim tržištima iznosi oko 800 milijuna kuna, a samo u okviru Hrvatske poljoprivredne komore okupit će se 65 tisuća OPG-ova. Europska komisija je krenula sa prijedlogom smanjenja maksimalnih iznosa. Njihovi prijedlog u prvom čitanju bilo 60 tisuća eura. Povećanje alokacije za mlade poljoprivrednike do sad je bilo 2%, prijedlog je bio 3%. Evo mi kao Hrvatska poljoprivredna komora također što se tiče mladih poljoprivrednika smatramo da bi to trebalo digniti na 4%. Dakle, do sad je bilo, evo što se upravo jučer ovdje u Osijeku potpisivali ugovori, mladi poljoprivrednici su dobili 50 tisuća eura bespovratno za pokretanje. U novom prijedlogu ZPP-a je to raste sada, krenilo je sa 100 tisuća eura, prijedlozi su i 200 tisuća eura. Vjerujem, ako ne bude sada usvojeno što je izvjesno za vrijeme predsjedavanja Rumunjske, da će za vrijeme predsjedavanja Hrvatske Vijećem Europske unije biti usvajan proračun. I tu imamo svoju priliku, budimo proaktivni politički prema tim strukturama da možda usvoji se nešto što ide nama dodatno u korist. Koji su to iznosi onda bili do sada barem? Znači sad smo imali nešto preko 10 milijardi ono koji su bili nama na raspolaganju. Naravno da evo tendencija svih država je da imaju svoje specifičnosti, dajte nam nešto sredstava kojima ćemo sami raspolagati, međutim moramo biti svjesni da imali smo i loše provedbe i u poljoprivredi puno toga, pa ipak mislim da trebamo naći neki kontrolni mehanizam da baš ne trošimo sredstva nego i da ih dobro investiramo. Napuštena i derutna benzinska postaja u Osječkoj ulici u Tenji godinama je stajala netaknuta zbog kompliciranih imovinsko-pravnih odnosa i nekoliko okolnih parcela. Sada se dio problema riješio, 90% parcela stavlja se u funkciju, susjedni posjed se krči i uređuje, no benzinska i dalje predstavlja opasnost. Zbog svega iz HDZ-a Tenja traže konačno rješavanje ovog problema. Iako se nalazi uz glavnu prometnicu, ova je parcela u Tenji godinama zapuštena. Nekoliko susjednih parcela godinama su bile predmet imovinsko-pravnih sporova, no sada se situacija ipak počela raspetljavati. Svjesni smo kako je unazad nekoliko dana počela obnova i sanacija najvećeg dijela površine koji je tu bio upitan od strane privatne osobe i investitora koji je prema našim saznanjima želi tu ulagati u objekte turističkog i ugostiteljskog karaktera. Bageri su počeli raščišćavanje na više od 10.000 četvornih metara koje je preuzeo novi vlasnik i ovdje želi izgraditi novi objekt. Vlasnik je poznat i ovim putem ćemo dati inicijativu Vijeću mjesnog odbora koju se nadam da će oni podržati i poslati prema gradu, da grad Osijek hitno napravi sve preduvjete koji su potrebni da bi se pokrenuo postupak sekvestracije zemljišta, to jest ovog objekta, znači da se pošalju komunalne službe na teren i da komunalne službe utvrde da je uistinu ovaj derutni objekat koji vidimo iza nas, ove benzinske crpke, predstavlja jednu opasnost, znači za sve one koji će u ovoj susjednoj parceli raditi, a naravno i veliki problem investitoru koji evo želi uistinu ovaj dio Tenje preurediti i to će dati totalno jedan drugi izgled našem mjestu. Dovršetak novog objekta podići će atraktivnost ovog dijela Tenje u neposrednoj blizini Hrvatskog doma, a ovime su stvoreni preduvjeti da se urede i parcele uz novo uređeno jezero Adicu. Ta parcela je također zakorovljena, ona ima nekih 20 tisuća kvadrata, nalazi se na samoj cesti, u samom centru Tenje. Vjerujemo da sada grad nakon svih ovih radnji može izdvojiti dodatna sredstva, još ako kažemo da je novi predsjednik iz opcije Biraj bolju koaliciji sa HNS-om koji je
u gradu na vlasti i definitivno smatram da imaju tu snagu da se izlobira, da se izlobiraju sredstva, da se pokrene postupak sekvestracije i da se uredi ova parcela koja je do ove parcele koju je privatni investitor kupio i u koju želi ulagati. Na kraju tiskovne Mihaljević se obratio i ostalim članovima vijeća u Tenji. Želim postaviti jedno političko pitanje gospodinu Kristijanu Šimičiću, predsjedniku stranke Biraj bolje, i njegovom predsjedniku mjesnog odbora, gospodinu Nikoli Kreši. Je li istina i hoće li nakon 2 godine mandata predsjednik Nikola Krešo prepustiti predsjedavanje vijeća mjesnog odbora Tenja nekom od HNS-ovih vijećnika? Je li to dio njihovog koalicijskog sporazuma? Mislim da to mještani Tenja zaslužuju znati. Izbori su bili nedavno i evo, upitnik visi nad glavom, tko će i ukoliko vremena predstavljati mjesni odbor Tenja u narednom periodu. Na ovo pitanje Mihaljeviću je stigao i odgovor od Šimičića. Moram priznati da me čudi inicijativa gospodina Mihaljevića koja dolazi u ovom trenutku, jer je stranka Biraj bolje još prije 2 mjeseca uputila ovaj prijedlog prema gradu i javno ga prezentirala, i pozivam gospodina Mihaljevića koji je 8 godina imao prilike voditi mjesni odbor Tenja. Čudi me zapravo što se tek sada odlučio na ovakav jedan potez, za 8 godina se ništa po ovom pitanju nije događalo. S druge strane, i njega i sve druge građane i mještane Tenja koji žele dobro Tenji, pozivam da se sa konstruktivnim prijedlozima bez ikakvog prozivanja uključe u rad mjesnog odbora Tenja. Mi smo preuzeli inicijativu za vođenje Tenje sljedećih godina i želimo napraviti da Tenja bude ljepše mjesto u kojem će se svi ljepše osjećati. Iako su na području policijske postaje Beli Manastir imali manji broj prometnih nesreća nego 2017. zabrinjava činjenica da je broj poginulih osoba povećan za čak 300%. Zbog toga policija pokreće projekt Savjet za sigurnost u cestovnom prometu, koji će imati savjetodavnu, no i korektivnu ulogu. Cilj je i veća suradnja s građanima kako bi oni postali svjesni opasnosti kada za volan sjedaju pijani ili kada ne prilagode brzinu uvjetima na cesti, što je i najčešći uzrok svih prometnih nesreća na području cijele Hrvatske. Promet je u Baranji znatno manjeg intenziteta nego u velikim urbanim sredinama. Ipak posljednjih godina broj vozila i vozača je u porastu, a iako je smanjen broj prometnih nesreća, povećan je broj nesreća s tragičnim posljedicama. Globalno gledano, sa stanjem sigurnosti mi smo zadovoljni, međutim ono bi moglo biti i bolje. Prometne nesreće su na razini prijašnjih godina, međutim problem nam je što smo evidentirali 6 osoba poginulih, to je 4 više nego 2017. godine. Zbog toga policija pokreće projekt Savjet za sigurnost u cestovnom prometu, koji će imati savjetodavnu, no i korektivnu ulogu. Cilj ove preventivne aktivnosti Savjeta za sigurnost cestovnog prometa je da pošaljemo našim građanima zajedničku poziv da policija, lokalna samouprava, svi koji skrbe o sigurnosti prometa na području Baranje ulaže zajedničke napore kako bi sigurnost prometa doveli na optimalnu razinu. Cilj je i veća suradnja s građanima kako bi oni postali svjesni opasnosti kada za volan sjedaju pijani ili kada ne prilagode brzinu uvjetima na cesti. Najviše prometnih nesreća dogodilo se zbog neprilagođene brzine kretanja, ukupno 55 od 218 prometnih nesreća. Što se tiče alkohola, tu je bilo 30 prometnih nesreća u kojoj uzrok prometne nesreće alkohol. I ovo je ostalo prometne nesreće. I dok sami vozači mogu poraditi na odgovornijem ponašanju u prometu, predstavnici jedinica lokalne samouprave mogu se pobrinuti za odgovarajuću infrastrukturu. Vjerojatno se može činiti nešto na području izgradnje cesta kako bi one doprinijele što sigurnijem prometovanju vozača na ovom području, tako da evo, taj ćemo dio danas vidjeti i sa vlasnicima cesta i sa predstavnicima lokalne zajednice, da vidimo šta se u tom pogledu može učiniti, koji su to potezi, mjere i radnje koje se mogu učiniti i na samim prometnicama i na edukaciji stanovništva, a kako bi, kažem, evo, imali što manje stradalih u prometu. Svi zajedno možemo napraviti promjenu i dati svoj doprinos da promet bude sigurniji, a time i da se smanji broj poginulih u prometnim nesrećama. Nakon što su u prvom susretu četvrtfinala međunarodnog Alpe-Adria kupa teško poraženi na gostovanju u Slovačkoj od domaćeg sastava Levitski Patriots rezultatom 62-103, dakle sa čak 41 poenom razlike, košarkaši vrijednosnica Osijek željeli su se samo časno oprostiti od ovog uvaženog europskog klubskog natjecanja u uzvratu na domaćem terenu dvorane Gradski vrt. Međutim, i u uzvratnom susretu slovački je predstavnik zasluženo pobjedio 73-87, potvrđujući kako je s nekolicinom stranaca i slovačkih reprezentativaca ipak prejak za osječke brokere.
Osjećani su i u ovom susretu imali kratku rotaciju raspoloživih igrača i kad se još doda 21 izgubljena lopta i samo 9 načinjenih prekršaja, onda se poraz nije mogao izbjeći. Najefikasniji kod domaćina bili su američki centar Abdul Malik Abu s 21 i Ante Gospić s 15 poena. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme. U ostatku zemlje djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku uz koju u kontinentalnoj Hrvatskoj mjestimice može pasti i malo snijega ili oborina na granici kiše i snijega. U kopnenim će predjelima povremeno biti umjerenog sjeveroistočnog vjetra. Jutro u kontinentalnoj Hrvatskoj hladno s temperaturama zraka između -5 i 0 u nizinama unutrašnjosti. Najviše dnevne temperature zraka od 2 do 6 Celzijevih stupnjeva u kopnenim predjelima. Toliko u večerašnjem dnevniku. Ostanite uz program Osječke televizije nakon središnje informativne emisije. Lijep vam pozdrav!